prije zalivanja uvijek je poželjno provjeriti vlažnost zemljišta što se na velikim zasadima radi instrumentom a na malim porodičnim zasadima to je najlakše odraditi kopanjem jame u blizini biljke jama se kopa do dubine 15-20 cm iz ove jame se uzima jedna grudva zemlje ona se stisne u šaci i ako je zemljište suvo, ova grudva ostane bukvalno rastresita. Međutim, ako se obrazuje mekana grudva, kao u ovom slučaju, vrijeme je za zalivanje. Kada se ova grudva dobro stisne i zemlja ostane potpuno kompaktna i čvrsta, zemljište je dovoljno vlažno ako eventualno iz ove grudve zemlje padne kap vode to znači da je zemljište previše vlažno i ni slučajno taj dan ne zalivamo papriku